Hrvatski zavod za mirovinsko osiguranje je objedinio svoje elektroničke usluge na jedinstvenom portalu e-usluge HZMO-a u sustavu e-građani. Odabirom područja rad u katalogu usluga portala e-građani pronađite sve usluge vezane uz vaš radnopravni status. Klikom na objedinjene e-usluge HZMO-a prijavite se u sustav bilo kojom važećom vjerodajnicom. Brzo i jednostavno priložite dokumente generirane od institucija. Podnesite svoj zahtjev za ostvarivanje različitih prava iz mirovinskog osiguranja, doplatka za djecu i nacionalne naknade za starije osobe ili preuzmite potvrde iz mirovinskog osiguranja. Portal omogućuje i provjeru vjerodostojnosti dokumenata te pregled predanih zahtjeva. Za više informacija kontaktirajte nas putem web obrasca na www.mirovinsko.hr ili telefona 01 4595 011 ili 01 4595 022 i pratite nas na društvenim mrežama. Uvijek vama na usluzi. Vaš Hrvatski zavod za mirovinsko osiguranje.